Euharistijsko slavlje šestoga dana Devetnice uoči blagdana blaženog Alojzija Stepinca predslavio je u Krašičkoj župi Presvetoga Trojstva umirovljeni varaždinski biskup Josip Mrzljak, te je zajedno sa sisačkim biskupom Vladom Košićem proslavio 25. obljetnicu biskupskog ređenja. Uz biskupa Košića svetu misu su slavili zagrebački nadbiskup i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije Dražen Kutleša, varaždinski biskup Bože Radoš, bjelovarski biskup Vjekoslav Huzjak, srijemski biskup koadjutor Fabijan Svalina, zagrebački pomoćni biskupi Ivan Šaško i Mijo Gorski, umirovljeni vojni ordinari Juraj Jezerinac, generalni tajnik HBK prečasnik Krunoslav Novak uz brojne druge svećenike. Biskup Mrzljak se na početku misnog slavlja prisjetio vlastitog kao i biskupskog ređenja monsinjora Košića i rekao kako su tada došli u Krašić moliti zagovor blaženog Alojzija Stepinca. U istoj crkvi svoj srebrni biskupski jubilej proslavio je u sužnju tadašnji zagrebački nadbiskup i kardinal, danas blaženik, Alojzije Stepinac. Prigodnu homiliju izrekao je sisački biskup Vlado Košić. Osvrćući se na život i riječi blaženog Alojzija, poručio je kako nitko ne može biti spreman na mučeništvo ako mu Euharistija ne daje tu snagu. Sveta misa je ta koja je našem blaženiku davala snagu da izdrži sva progonstva, ucjene, trpljenja i nevolje. Bog mu je davao utjehu, a on je tom snagom mogao tješiti druge, istaknuo je monsinjor Košić. Ovo zemaljski ljudi ne mogu shvatiti kako duhovne osobe mogu biti mirne, opuštene u progonstvima, a ponajprije kako mogu biti radosne. No to mogu shvatiti samo oni koji su to iskusili, oni koji dobivaju taj mir, kada na vrhuncu nevolja svim svojim srcem slave Boga pravednoga. O tome miru koji je posjedovao naš sveti blaženik, kao i o radosti usprkos i upravo radi trpljenja i progonstva svjedoči i župnik Josip Vraneković. On o Alojziju piše: sav je Božji taj čovjek, uronjen u Boga, i koje čudo da ga toliko i svakda spominje i slavi. Na više mjesta upravo o toj kardinalovoj radosti piše i svjedoči župnik: volio je djecu, volio je ptice, životinje, radovao se njivama i šumi, proljeću i veličini Božjoj, u često malenim pojavama i neznatnim stvarima. Najveća biskupova uloga jest biti Kristov glas. Blaženi Alojzije nije nikada popuštao, bio je neprestani borac, smatra monsinjor Košić. Prisjetio se biskupskog ređenja s monsinjorom Mrzljakom u Zagrebačkoj katedrali, kao i znakovitog susreta s monsinjorom Franjom Kuharićem. Biskup Josip i ja bili smo zaređeni za biskupe u Zagrebačkoj katedrali na današnji dan prije točno 25 godina. Prije toga smo zajedno posjetili kardinala Franju Kuharića, zagrebačkog nadbiskupa u miru. Zamolili smo ga da nam bude suzareditelj. Glavni zareditelj bio je nadbiskup Josip Bozanić, a drugi suzareditelj monsignor Giulio Einaudi. Kardinal Kuharić tada nas je iznenadio riječima i meni je to bilo teško razumjeti kada je rekao: lakše mi je bilo biskup biti u moje vrijeme, nego li će to vama biti u vaše vrijeme. Pitali smo ga kako to misli, no on je na to odgovorio: mi smo znali tko nam je neprijatelj, a vi nećete znati. Zanimljivo, danas nisu više neprijatelji crkve samo otvoreni, frontalni osporavatelji vjere, Krista, Boga. Danas su to lukavi i ponekad skriveni nositelji nekih drugih vrijednosti koje čak oblače i svoje ideje u, možemo reći, naše ruho, i iznutra nas rastaču svojim djelovanjem. Isus je za takve rekao da su to vuci u janjećem ruhu. Ohrabrio je sve prisutne i potaknuo na molitvu za hrvatske obitelji danas. Pozvao je na nasljedovanje primjera blaženog Stepinca, koji je uvijek bio jasan i nedvosmislen, te otvoreno branio vjeru i crkvu. Čestitke za 25 godina biskupstva uputili su domaći župnik velečasni Ivan Vučak, koji je pročitao čestitke pape Franje i kardinala Josipa Bozanića, a biskupima je prigodno čestitao i nadbiskup Dražen Kutleša u ime biskupa HBK, moleći da zagovor blaženog Stepinca i dalje prati naše biskupe. Svoje dojmove povodom srebrnog biskupskog jubileja s nama je podijelio i umirovljeni varaždinski biskup Josip Mrzljak. Bogu sam zahvalan, to je ponajprije evo što sam na neki način pozvan na tu službu. Biskupski red je zapravo služenje u crkvi.
Evo, nastojao sam zaista služiti u crkvi u tom redu biskupstva i želio sam danas posebno i zajedno sa biskupom Vladom Bogu zahvaliti i sa ostalim biskupima, jer to je ono najvažnije, da znamo biti Bogu zahvalni, da znamo prepoznati kroz ovih 25 godina ono što je Bog preko nas činio, ne što smo mi učinili, nego Bog preko nas. Mi smo uvijek toga svjesni, da smo mi u službi, da smo mi u služenju, a jedino tražimo onda na neki način nadahnuće od Boga, da vidimo što trebamo i kako trebamo vršiti ovu biskupsku službu, ovu službu apostolskog nasljednika. Blaženi Lojzije Stepinac, kada sam ja odavde išao u Sjemenište, onda je on rekao, evo, ako budeš svećenik, ako hoćeš biti svećenik, moraš biti dobar svećenik, jer ćeš na taj način najviše koristiti i crkvi i hrvatskom narodu. Dakle, on je to znao, što je crkva, što je hrvatski narod, ali jedno i drugo u našem svećeništvu može biti dobro, i zato bih želio svima onima koji su ovdje u našoj domovini upravo to, da budu dobri svećenici, jer će tako najviše koristiti i crkvi i našem hrvatskom narodu u svakom trenutku. Svečanosti su nazočili i brojni hodočasnici, među kojima su bili vjernici Sesvetsko-Vugrovečkog dekanata i župe Mačkovac. Potaklo me sveti Alojzije Stepinac zato što sam za njega puno slušala i čitala, i tako da je jako veliki mučenik, i da je zato što sam i ja nekad u životu, bilo mi je teško i došla sam sa sela i počela tu raditi, uvijek sam se mučila i mislim se kako je on bio mučenik, tako sam i ja kao možda mučenik, i zato me povuklo to da vidim kako je to i njegovo to mjesto rodno i sve. Molim se svetom Alojziju Stepincu i uvijek uslišava naše molitve, i tako evo, dolazimo svake godine. Srebreni ljubijel našeg biskupa, da ga podržimo, da budemo uz njega kao što je on uz nas uvijek. Vrlo, vrlo, vrlo dobro je surađivati. Naš biskup se je pokazao kao pravi čovjek u nevolji, da pomogne i obilazi sve i sva stradala područja i sve ljude koji su nastradali. Mislim da sve riječi hvale za njega. Već par godina za njih dolazimo i obično na sam blagdan Blaženog Alojzija Stepinca znamo doći muž i ja, a ovako dolazimo svake godine sa hodočašćem, sa našom župom. A potaklo nas je ovak milo, znači ta svjedočanstvo Blaženog Alojzija Stepinca, koji je svjedočio svojom životom i smrću, kako mi kršćani trebamo biti, znači uvijek istinu, i biti spremni umrijeti za Krista, živjeti za Mariju, živjeti za crkvu, živjeti svoje poslanje koje nam je Bog dao na krštenju kada smo postali djeca Božja, evo, i članovi crkve. I zatim to poslanje, poprimivši krizmu, evo, živjeti, znači dobili smo snagu koju to možemo živjeti i prenositi dalje. Evo. Liturgijsko pjevanje predvodio je oratorijski zbor Crkve Svetog Marka Cantores Santi Marci, a uz okrijepu se nastavilo zajedničko druženje. Thank you.